10. aprila ove godine, 9. dana mjeseca Ramazana, medresa Reis Džemaludin-efendija Čaušević u Cazinu obilježila je dan škole. Osim toga, u velikoj sali spomenute medrese održana je svečana manifestacija povodom spomenutog dana medrese, ali i dana vakifa. Svečanosti su prisustovali reisul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Husein Efendija Kavazović, kao i brojne druge visoke zvanice iz vjerskog, kulturnog i političkog života krajine, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Među njima su bili Dževad Hodžić, direktor uprave za obrazovanje Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Hafiz Mehmed Efendija Kudić, muftija bihaćki, Hajrudin Hođić, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću, Dženan Hanžić, direktor medrese Osman Efendija Ređević u Velikom Čajnu kod Visokog, Nermino Grešević, gradonačelnik Cazina, Mustafa Ružnić, premijer Umsko-Sanskog kantona, Šemsudin Dedić, federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, kao i brojni drugi gosti. Mi smo ove godine zaista sretni što smo imali veliki broj naših vakifa, naših musafira koji su posjetili medresu Reis Džemaludin Čaušević i učestvovali sa nama u ovoj prelijepoj manifestaciji. Danas je 10. april, dan škole medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević i dan vakifa. Mi smo možda jedina medresa koji, pored obilježavanja dana škole, i obilježavamo ovaj značajni datum, dan vakifa. To jest zahvalnost našim vakifima koji su nekako sa nama zajedno gradili ovu medresu, ulagali svoj metak i još i dan danas ulažu svoj metak i potpomažu naš rad. Mi na jedan prigodan način njima zahvaljujemo onim što su preselili na bolji svijet. Profesori medrese prouče hatmu, danas je bila dova na tu hatmu, a svakako svake godine pozivamo naše vakife da budu naši prijatelji i zajedno da se družimo. Evo, večeras ćemo nakon ove svečanosti zajedno iftariti i to nas zaista raduje. Krajina nije samo geografski krajina. Nažalost, mi smo to osjetili po mnogo čemu, da smo bili i dan danas prepušteni mnogo čemu sami sebi. Tako da s ponosom ističem da je ovu cazinsku medresu napravio krajiški narod. I iz tih razloga, kako poslanik alejselam kaže, ko ne zna se zahvaliti ljudima, nije zahvalan ni uzvišenom Bogu. Prvenstveno mi je drago da smo, eto, hvala Bogu, dočekali da možemo ove naše ljude ponovo sakupiti, okupiti i na neki način im podnijeti izvještaj u šta su ta sredstva koja su oni uložili, kazati im za neke buduće planove koje imamo, ali isto tako i makar kroz ovaj iftar i dovu dragom Bogu zahvaliti im se na svem onom dobrom kojim su učinili i koje će, ako Bog da, činiti za nas. Dževad Hodžić, direktor uprave za obrazovanje Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, istakao je na svečanosti da su medrese po najbolji dio naše zajednice. Mi u Islamskoj zajednici ponosni smo na ovu i na sve naše medrese. One su, ja se to usuđujem reći, čak i pred uvaženim reisul-ulemom, jer znam da u stanovitom smislu je to zapravo njegova orijentacija i da to dijelim ja i mi u Rijasetu zajedno s njim. Medrese su osjećanje i uvjerenje da su medrese po najbolji dio naše zajednice i da su najvažnije institucije u našoj zajednici, jer se bave najvažnijom misijom obrazovanja. S tim što još uvijek je potrebno stalno naglašavati. Naše medrese nose naziv koji asocira, upućuje na vjerske škole. I mi smo svjesno ostali pri tom nazivu, jer smo ponosni na tradiciju obrazovanja u Bosni i Hercegovini, u čijem temelju ukupnog obrazovanja i povijesti obrazovanja u Bosni i Hercegovini stoje medrese kao najviše obrazovne ustanove u proteklih 500 godina. Muftija bihaćki Hafiz Mehmed Efendija Kudić u svom govoru je prije svega podsjetio na vrijednosti mjeseca Ramazana u kojem se ljudi oplemenjuju, potom se osvrnuo na ulogu vakifa. Skupu se obratio i Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Husein Efendija Kavazović, naglasivši značaj ovog događaja u kontekstu kojeg su živjeli i žive krajišnici koji su medresu izgradili svojim sredstvima. Oživljavamo uspomenu, izražavamo poštovanje prema velikom broju ljudi ovog kraja, muškaraca i žena, koji su u jednom teškom vremenu, u vremenu brutalne agresije na našu zemlju i masovne destrukcije svega, dok su se borili za goli opstanak i ospodijevali u osnovnim stvarima za život, odlučili iznova obnoviti, a potom i izgraditi školu, davno otvorenu, u kojoj će odgajati i obrazovati svoju djecu u duhu njihove vjere, njihove kulture i njihova vremena. Obaviješten sam, a sada sam se evo i uvjerio, da se ovoj akciji odazvao iznimno veliki broj ljudi i da je škola izgrađena skoro isključivo sredstvima koji su oni izdvojili, da je dakle izgrađena sredstvima bosanskih ljudi i to u trenutku dok im je prijetio biološki nestanak. Dodao je kako obilježavanje godišnjice osnivanja medrese nije običan događaj. Svi ćemo pred dragim Bogom morati odgovarati za 4, odnosno 5 pitanja. Među njima je i pitanje kako smo stekli svoju imovinu i u što smo je potrošili. Mnogi od nas će se mučiti s odgovorom. Postoje dvije vrste ljudi. Oni posvećeni isključivo ovom svijetu i njegovim znamenitostima i oni pogleda uprti u ahiret. Ako čovjek hoće da zna kojoj skupini pripada, neka pogleda da li ga sretnim čini da daje ili da uzima. Što se vjernika tiče, njega obraduje svako dobro koje učini i rado izdvaja sredstva u svako dobro, računajući da će zato imati nagradu kod Allaha. Ovi naši vakifi svoja sredstva su uložili u nešto iznimno korisno, u nešto što će, ako Bog da, potrajati dugo. Njihov dio koji su gradili ovo zdanje svakog dana će im se uvećavati, što može potrajati i stotinama godina. Dodijeljene su i vakuf name, a posebno je izdvojen vakuf Fikreta Makića, koji je uvakufio 200.000 konvertibilnih maraka. On je ujedno proglašen i vakifom godine za 2022. godinu. Tražio sam mnogo okolo gdje bi nešto uvakufio. Naišlo tu, potrefio sam ovaj prodaje. Ja želim dati ovo oseblje. Direktori to prijazni ponudili, ja dao, da su rekli još više, ja dao još više, toliko ostali, mi se toliko zahtijevali, ja sam toliko dao i halal je bilo, to je, dao sam zahtjev da mi uči se, to mi je bila želja, ispunio sam želju, ako ima još negdje tako nešto, može se nađe. Na svečanosti su bili predstavnici lokalne zajednice, ali i političkog života u Cazinu i Unsko-Sanskom kantonu, gradonačelnik Cazina Nermino Grešević kao i premijer Unsko-Sanskog kantona Mustafa Ružnić. Pa mi smo ponosni na Cazinsku medresu, mislim da je ona kao projekat veliki uspjeh za Cazinsku krajinu, ali i za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Specifičnost je dodatno što ima veliki broj vakifa koji su aktivni, evo i ove godine imamo nove vakife. Ono također što je značajno za i naš medrese i naše područje jeste zaista da je veliki broj, preko 30 novih džamija napravljen. Evo zadnji primjeri su, na što smo isto ponosni, Islamski centar na Ostrožcu gdje su građani okupili preko 2,5 miliona maraka, iskupili naši vlastitih sredstava i manje od 3 godine su izgradili objekata. Možda još jedan specifični primjer je i u Glogovcu, Dževad Hodžić, gdje su mještani i šira zajednica uspjeli za 11 mjeseci sruše staru džamiju, naprave novi objekat sa svim sadržajima i zaista smo ponosni. Hvala Bogu da smo se danas ovdje okupili. Hvala Bogu da danas možemo prije svega iskazati zahvalnost i dragom Bogu i svakom čovjeku, svakom pojedincu, kada je u pitanju ova institucija koju su uložili trun dobro. A evo, i posle izgradnje i posle proširenja postoje ljudi koji i dalje ulažu kada je u pitanju ova institucija. Također, ovo je prilika da jedni druge pozovemo, da što se kaže, da halalimo jedni drugima, da budemo jedni drugima savjetodavci, da budemo jedni drugima podrška, da po najviše jedni druge međusobno uvažavamo i poštujemo, jer tad ćemo biti jači, biti sposobniji i jedni i drugi, i da gradimo institucije. Nakon svečanosti, gosti iz Zvanice su pozvani na iftar u prostorijama medrese u Cazinu. Svoju posjetu muftijstvu Bihaćkom, Reis Ululema je nastavio obilaskom Islamskog centra i džamije džemata Ostrožac, te klanjanjem teravih namaza, nakon čega se obratio prisutnima.